Kad danas mislim na Božić, ne dođu mi prvo lampice ni pjesme. Dođe mi Badnjak. Onaj dugi, hladni, ratni Badnjak koji se nije mjerio satima nego strahom. Onaj kad se vrata zatvore tiše nego inače. Jer svaka buka znači da bi netko mogao čuti da si još tu. Bio sam dijete 1991. godine. Nisam znao gdje rat počinje ni gdje završava. Ali sam znao da kad otac oblači onu jaknu, to znači da odlazi. Tog Badnjaka obukao ju je polako, kao da svaka kopča nosi svoju težinu. Ruke su mu bile grube, ispucalo od hladnoće i posla, ali su drhtale dok je vezivao cipele. Majka mu je šutke spremala torbu. Nije bilo puno toga. Komad kruha, malo masti, boca vode i jedna mala svijeća koju je držala u ruci, malo duže nego inače, prije nego ju je spremila. Nisu se puno gledali. U ratu se ljudi rijetko gledaju u oči kad se rastaju. Ja sam sjedio na stolici i šutio. Djeca u ratu brzo nauče kad treba šutjeti. Kad je otvorio vrata, dotrčao sam do njega, zagrlio ga još jednom i pitao sam: hoće li se vratiti za Božić? Otac me pogladio po glavi i rekao: hoću, ako Bog da. Ta rečenica mi je tada značila sve. Kad su se vrata zatvorila za njim, kuća je postala veća i praznija. Majka je zapalila malu svijeću na stolu, plamen je bio slab, ali živ. Rekla je da je Badnjak, da se večeras šuti više nego inače, da se večeras moli. Večer je bila duga, sjedili smo blizu peći koja je jedva grijala. Vanjski svijet se čuo kroz zidove, pucnjevi, udaljene eksplozije, tišina koja boli u ušima. Pitao sam se gleda li tata isto nebo kao ja. Je li mu hladno, je li sam? Te noći smo se molili, ne naglas u sebi. Svako dijete u ratu nauči moliti tiho. Molio sam da se sutra probudimo, da kuća ostane cijela, da mama i tata ostanu sa mnom. Ležao sam budan dugo, slušao sam svijet, svaki zvuk mi je bio preglasan, svaka tišina preduga, u sebi sam šaptao molitve koje nisam znao do kraja, ali sam znao što želim, da se vrata opet otvore. Božićno jutro došlo je tiho, bez zvona, bez pjesme, samo s prvim sivim svjetlom koje se provuklo ispod zavjese. Majka je već bila budna, sjedila je za stolom, sklopljenih ruku. I onda koraci. Nije bilo glasno, bilo je tiho i sporo. Otvorila je vrata, a na pragu je stajao otac, umoran, promrznut, ali tu. Ušao je tiho, kao da ne želi probuditi rat. Sagnuo se prema meni i nasmiješio se onim osmijehom koji znači: uspio sam. Iz džepa je izvadio mali skromni poklon umotan božićni. Nije rekao odakle je, nije rekao kako, samo je rekao: Djed Mraz je znao. Držao sam taj poklon kao čudo, kao dokaz da Božić dolazi kad se svijet raspada. Majka je zaplakala, ali ovaj put nije skrivala suze. Otac ju je zagrlio, a ja sam stajao između njih. Manji nego ikad, a sigurniji nego ikad. Nismo imali elku, ali smo imali granu. Nismo imali gozbu, ali smo imali kruh. Nismo imali mir, ali smo imali jutro. Danas znam da taj Božić nije bio siromašan,
Bio je svet jer je došao nakon straha i čekanja, jer je otac došao kući, jer smo još uvijek bili obitelj. Rat mi je uzeo djetinjstvo, ali mi je dao sjećanje koje nosim cijeli život. Sjećanje na Badnjak bez oca i Božić s njim, sjećanje koje me naučilo da je pravi poklon povratak. I svake godine, kad dođe Božić, u sebi opet čujem ono dijete kako šapće: došao je otac, je došao.